Dakle, ovdje se radi o jednom izuzetno kompliciranom pitanju iz razloga što je sadržaj ovog referendumskog pitanja bio dio pregovora sa Europskom unijom. Prije nego što se moglo zauzeti točan stav u kojem smjeru će se krenuti, trebalo je provjeriti na koji način će ovo utjecati na obveze koje je Republika Hrvatska preuzela. S obzirom da znamo da ovdje ulazimo direktno u materiju koja je ispregovarana i da je ovakva referendumska inicijativa u direktnoj suprotnosti sa potpisanim pristupnim ugovorom, a i odredbama Ustava Republike Hrvatske i cijelom nizu drugih međunarodnih dokumenata, jasno je da nakon što utvrdimo da li postoji dovoljan broj potpisa za daljnje postupanje, razmotrit ćemo daljnje akcije gdje će Hrvatski sabor zauzeti vrlo jasan stav da se ovdje radi o nedopuštenom pitanju, a naravno konačnu odluku o tome imati će Ustavni sud. Znači SDP? Naravno. Ali prije toga, naravno, tu uvijek sve ovisi o tome kako će završiti rasprava, ukazat ćemo na čitav niz odredbi i dokumenata koji bi usvajanjem ovakvog referendumskog pitanja bili prekršeni, jer se ovdje radi o nečem što je u direktnoj suprotnosti sa preuzetim obvezama Republike Hrvatske.